sam je dosadno. Šta ti radiš? Ma ništa, evo, možda to. Ale, glava boli danas. Da, od svega. Pa ne znam, cijeli dan. Pa možda što je ispila vode što danas? Pa i ne baš. A možda od toliko. Dobar dan, danas ovdje sa vama Nika Štrman i Barbara Špičak, učenice srednje škole Tina Ujevića iz Kutine. Danas ćemo pričati o temi koju smo mi osmislili, a to je pametna boca. Kao što smo rekli u uvodu, danas predstavljamo našu ideju, a naša ideja je pametna boca. Do ove ideje smo došle jer smo primijetile da puno ljudi, uključujući i nas, ne pije dovoljno vode tijekom dana. Voda je jako važna za naše zdravlje, ona pomaže tijelu da normalno funkcionira, poboljšava koncentraciju, pamćenje i daje nam energiju. Unatoč tome, mnogi ljudi ne piju dovoljno vode, posebno tijekom škole ili dugog sjedanja. Upravo zato smo osmislile pametnu bocu koja korisniku pomaže da razvije zdravu naviku redovitog korištenja vode. Boca prati koliko vode pijemo i upozorava nas kada je vrijeme da popijemo još. Pametna boca ima ugrađeni senzor koji mjeri količinu popijene vode. Boca se može povezati s mobilnom aplikacijom preko Bluetootha. U aplikaciji korisnik može vidjeti koliko je vode popio tijekom dana i koliko mu još nedostaje do preporučene dnevne količine, koja ovisi o dobi i tjelesnoj aktivnosti. Ako korisnik predugo ne pije vodu, aplikacija šalje obavijest na mobitel. Osim toga, sama boca može svjetliti ili vibrirati kako bi podsjetila korisnika. To je posebno korisno u školi, jer učenici često zaborave piti vodu dok slušaju nastavu ili pišu testove. Pametna boca može se koristiti i kod kuće, tijekom učenja, bavljenja sportom ili čak i na poslu. Namijenjena je djeci, mladima, ali i odraslima. Još jedna prednost naše pametne boce je to što je ekološka. Umjesto kupnje plastičnih boca, korisnici mogu koristiti jednu bocu više puta. Na taj način ne brinemo samo o zdravlju ljudi, nego i o zaštiti okoliša. Pametna boca također može imati motivacijske poruke u aplikaciji, poput bravo, danas si popio dovoljno vode ili još malo do cilja. Takve poruke potiču korisnike da budu ustrajni i da ne odustanu od zdrave navike. Smatramo da bi naša pametna boca mogla pomoći u prevenciji glavobolja, umora i dehidracije, koji su česti problemi kod mladih. Naša ideja je jednostavna, ali i vrlo korisna, jer male promjene u svakodnevnim navikama mogu imati velik utjecaj na zdravlje. Vjerujemo da bi ova inovacija bila korisna u školama, sportskim klubovima i svakodnevnom životu. Zbog svega navedenog smatramo da je pametna boca inovacija koja ima velik potencijal i može pomoći mnogim ljudima. A few moments later. Ej, Bog. Ajmo, to je nova boca. Da, Za što ona kao služi? pa ima senzore koji me posjećaju da pijem dovoljno vode tijekom dana i pomogla mi je da se riješim glavobolje. Ajme, stvarno, to bi ja sebi mogla kupiti. Uzmi. Ako i vi imate problem sa zaboravljanjem dovoljnog unošenja tekućine u tijelo, Kupite ovu bocu koja će vas podsjetiti da pijete dovoljno vode tijekom dana.